Ovo je korak koji prethodi otvaranju pregovaračkih poglavlja koje slijede nakon ovoga. Ne treba biti, rekao bih, nerealan pa reći, znači da je ovo posljedica geopolitičkih dešavanja u svijetu, konkretno mislim na sukobe u Ukrajini koji se dešavaju na relaciji Ukrajina i Rusija. Kada govorimo konkretno šta to znači za građane i šta to znači za državu BiH, ono u principu znači da je stabilnost, da je BiH okarakterisana kao mjesto gdje je stabilno, jer ako gledamo zemlje iz regiona, kada su dobile kandidatski status, došlo je do rasta stranih investicija, došlo je do porasta broja turističkih posjeta koje su one imale, ali treba biti sa jednom dozom i oprezan, jer ako gledamo zemlje, opet ću reći zemlje regiona, pa ću uzeti ovo za primjer Srbiju, nama susjednu, koja je dobila kandidatski status 2012. a nakon nešto manje od godinu dana počela te pregovore. Nakon 9 godina, ona je nemalo više od 9 godina, zatvorila tek 2 pregovaračka poglavlja. Uzet ću dalje primjer Sjeverne Makedonije, koja je postala kandidat 2005. a tek u ove godine počela sa pregovorima. A evo, uzet ću i primjer nekih članica koje su dugogodišnje članice Europske unije, koje su period pregovora, odnosno nakon otvaranja pregovaračkih poglavlja, prošle period od 10 pa i do 25 godina.